Ja sam Meri. Nalazimo se na mom obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu. Suprug i ja bavimo se višegodišnjim ekološkim uzgojem i proizvodnjom sezonskog povrća i raznog aromatičnog bilja. Između ostalog uzgajamo i rajčicu, i krastavce, i papriku. I to je sve uzgojeno na ekološki način, bez upotrebe kemijskih sredstava i pesticida. Zlatno sunce, kraška zemlja našim proizvodima daje jedinstveni karakterističan miris i okus. U to se možete i sami uvjeriti posjetom našeg obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, gdje iste te naše proizvode možete sami kupiti, probati pa i sami ubrati. Lijep pozdrav i vidimo se u Bolu. Škrta zemlja čuva svoje blago, svako zrno ka srce usridi. Malo rodi i ne daje puno, ali će dade 3 put više vridi. Zdravi i veseli bili, vidimo se u Bolu.